Jeste li ikada sa velikom radošću posijali sjeme, gledali kako niče, a onda umjesto snažnih biljaka dobili tanke, blijede, izdužene presadnice koje se pojavljuju kao da traže oslonac? U samo nekoliko dana sav vaš trud kao da je krenuo u pogrešnom smjeru. Izduživanje presadnica jedan je od najčešćih problema u uzgoju povrća, ali dobra vijest je da se može spriječiti ako znamo zašto nastaje. Naime, izdužene presadnice zapravo su rezultat nepravilnih uslova rasta. Biljka tada ulaže svu energiju u produžavanje stabljike u potrazi za svjetlošću. Umjesto da razvija snažan korijen i čvrsto tkivo, ona postaje krhka, svjetla i nestabilna. Takve biljke teže podnose presađivanje, lakše obolijevaju i daju slabiji prinos. Prvi i najvažniji uzrok izduživanja je upravo nedostatak svjetlosti. Čim sjeme nikne, biljci je potrebna jaka i stabilna svjetlost. Ako presadnice držimo na prozorskoj dasci gdje je oblačno vrijeme, kratki dani ili prozor okrenut prema sjeveru, biljke će se početi naginjati prema izvoru svjetlosti i naglo rasti u visinu. Rješenje je jednostavno: osigurati dovoljno svjetla. Idealno je koristiti dodatnu rasvjetu, posebno u februaru i martu kada su dani još uvijek kratki. LED lampe postavljene 10 do 15 cm iznad biljaka mogu napraviti ogromnu razliku. Svjetlo treba trajati 12 do 14 sati dnevno. Drugi važan faktor je temperatura. Mnogi griješe jer nakon nicanja ostave presadnice na previsokoj temperaturi. Toplota naime ubrzava rast, ali ako nema dovoljno svjetla, taj rast ide samo u visinu. Nakon što biljke niknu, temperaturu treba sniziti za nekoliko stepeni. Na primjer, ako su klijale na 25 stepeni Celzijusa, nakon nicanja je idealno spustiti temperaturu na 18 do 20 stepeni tokom dana i još niže noću, ali ne ispod granica koje zaustavljaju rast. Ova razlika između dnevne i noćne temperature doprinosi jačanju stabljike. Treći uzrok je pregusta sjetva. Kada posijemo previše sjemena u malu posudu, biljke se međusobno zasjenjuju i bore za svjetlo. U toj borbi svaka pokušava biti viša od one druge, a rezultat su tanke i slabe stabljike. Zato je važno sijati umjereno i na vrijeme pikirati presadnice. Pikiranje mladih biljaka u zasebne posude omogućava svakoj biljci dovoljno prostora za razvoj korijena i nadzemnog dijela. Supstrat također igra važnu ulogu. Previše hranjiv ili težak supstrat može potaknuti brz ali slab rast. Za sjetvu je najbolje koristiti lagani, propustan supstrat namijenjen presadnicama. On treba omogućiti dobru prozračnost, ali i zadržavanje umjerene vlage. Zbijeno i mokro tlo dodatno slabi biljke. Zalijevanjem to je još jedna kritična tačka. Previše vode dovodi do slabog razvoja korijena i smanjenog dotoka kisika. Kada je supstrat stalno mokar, biljka nema potrebu razvijati snažan korijen, pa nadzemni dio postaje dominantan i izdužen. Zalijevajte umjereno, tek kada se površinski sloj supstrata prosuši. Voda treba biti mlaka, nikako hladna, kako ne bi izazvala stres. Svi faktori koji utječu na izduživanje sadnica mogu se popraviti i biljke mogu da se ojačaju i spase. Jedan od korisnih trikova za sprečavanje izduživanja je blago strujanje zraka. Lagano provjetravanje ili čak povremeno uključivanje ventilatora na nekoliko minuta dnevno može ojačati stabljike. Kada se biljke lagano pomjeraju pod utjecajem zraka, njihovo tkivo postaje čvršće. Naravno, treba izbjegavati hladne propuhe.
Sličan efekt ćete dobiti i kada lagano pređete rukom preko biljaka, naravno pazeći da ih ne oštetite. Možda će se činiti smiješno, ali dok su još male, možete lagano puhnuti u biljke i dobiti sličan efekt. Važno je spomenuti i kaljenje presadnica. Iako se kaljenje najčešće povezuje sa pripremom za presađivanje na otvoreno, ono može pomoći i u kontroli rasta. Postepeno privikavanje biljaka na niže temperature i prirodne uslove jača njihovu strukturu i sprečava pretjerano izduživanje. Ako su se presadnice već počele izduživati, još uvijek nije sve izgubljeno. Kod paradajza, na primjer, se stabljika može dublje posaditi prilikom pikiranja, jer on razvija dodatno korijenje iz stabljike. Kod paprike i kupusnjača to treba raditi opreznije, ali je moguće blago produbiti sadnju. Također možete povećati količinu svjetla i smanjiti temperaturu kako biste zaustavili daljnje izvlačenje, to jest izduživanje. Ne zaboravimo ni važnost pravilne ishrane. Prekomjerna upotreba azotnih đubriva može potaknuti bujan ali slab rast. Presadnice u ranoj fazi ne trebaju jaku prihranu. Dovoljno je ono što se nalazi u kvalitetnom supstratu. Tek kada razviju nekoliko pravih listova može se razmotriti blaga prihrana. O toj temi smo govorili prije nekoliko dana. Posebno su osjetljive kulture poput paprike, paradajza, patliđana i cvijeća dugog vegetacijskog perioda. One se često siju rano kada su uslovi svjetlosti nepovoljni. Zato je planiranje vremena sjetve ključno, nemojte žuriti. Ako nemate uslove za dodatno osvjetljenje, možda je bolje sačekati nekoliko sedmica. Još jedan savjet koji se pokazao korisnim jeste okretanje posuda svakih nekoliko dana ako se nalaze na prozoru. Biljke će tako ravnomjernije rasti i neće se naginjati na jednu stranu. Male promjene u rutini mogu dati velike rezultate. Na ovaj način se svjetlost odbija i dolazi do biljaka sa druge strane. Samim tim biljke dobivaju svjetlost sa više strana i ne dolazi do naginjanja u jednom smjeru. Još jedna metoda koja može biti korisna ukoliko želite izbjeći pojavu izduživanja rasada jeste da prostor na kojem se nalaze vaše sadnice ogradite stiroporom. Naravno, on bi trebao biti bijele boje, te bi se od njega reflektirala svjetlost, te bi ju biljke ravnomjerno usvajale. One samim tim ne bi imale potrebu da se naginju prema prozoru ili drugom izvoru svjetlosti. Na ovaj način bile bi okružene svjetlom koje se od stiropol ravnomjerno odbija. Kada govorimo o prevenciji, najvažnije je razumjeti da biljka reaguje na okolinu. Ona ne griješi, samo se prilagođava. Ako joj nedostaje svjetla, tražit će ga. Ako je pretoplo, ubrzati će rast. Na nama je da osiguramo balans. Zdrava presadnica treba biti niska, zdepasta tamno-zelene boje sa čvrstom stabljikom i razvijenim korijenom. Takva biljka će lakše se prilagoditi nakon presađivanja i brže nastaviti rast. Izdužena presadnica s druge strane dugo stagnira i troši energiju na oporavak. Na kraju zapamtite, prvih 20 do 30 dana života biljke presudni su za njen daljnji razvoj. Ako u tom periodu osigurate dovoljno svjetla, optimalnu temperaturu, umjereno zalijevanje i dovoljno prostora, spriječiti ćete izduživanje i postaviti temelje za bogatu sezonu. Uz malo pažnje i pravovremenu reakciju vaše presadnice mogu biti snažne, kompaktne i spremne da iznesu cijeli potencijal koji ste im dali. A to je upravo ono što svi želimo, zdrave biljke koje će nam vratiti trud višestrukim urodom.
Ukoliko nemate prostor za uzgoj presadnica, možete sami jednostavno napraviti klijalište od stiropora. O tome smo napravili poseban video, pa isprobajte i ovu metodu. U komentarima nam pišite vaša iskustva, a ukoliko vam je video bio koristan, podržite nas sa lajkom i podijelite video kako bi i drugi imali koristi od naših savjeta. Hvala vam na gledanju i podršci i sretno sa radom.